zbog upisa djece? Pa ovako, u Splitu je u tijeku izgradnja tri nova vrtića, a koja će vjerojatno biti dostupna do godine ili za upis djece. Međutim, ono što se ove godine postiglo, to je, evo pročelnik je upravo objavio jučer, da je reorganizacijom postojećih vrtićkih grupa i reorganizacijom rada vrtića je došlo do nekih novih mogućnosti za nova mjesta za upise djece i vjerujem da će uz te sve aktivnosti, ako ostane ista razina interesa za vrtiće, da će se ove godine značajno smanjiti broj neupisane djece, ako ga uopće ima. Imate li neke procjene koliko bi djece ostalo neupisano? Pa evo, zaista ne znam, prošle godine je bilo negdje oko 200 djece, ja kažem, vjerujem da će se ove godine značajno i smanjiti, ali kažem, možda se sva djeca i upišu uz ovu novu organizaciju. A kako vam se uopće čini taj kriterij prema kojem se djeca starije od 4 godine imaju prednost pri upisu, iako je primjerice roditelji ne rade, dok djeca mlađa od 4 godine nemaju prednost, iako im roditelji rade? Zapravo bi sva znanstvena istraživanja pokazuju da djeci zapravo puno bolje se razvijaju ako krenu u predškolski odgoj i ustanove ili odgoja i obrazovanja. Kako nema ili dovoljnih kapaciteta, onda se neki kriteriji ili moraju se ustanoviti. Kažem, međutim, evo, izgradnjom dodatnih kapaciteta, reorganizacijom, boljom reorganizacijom rada vrtića, vrtićkih grupa, dakle, može se evo postići ili da se što veći broj djece upiše u vrtić. A kažem, ja se nadam da će doći, jučer smo imali, odnosno prekjučer, ili sjednicu na kojoj smo upravo pričali o predškolskom odgoju. Nadam se da će se i neke promjene pedagoškog standarda ići u tom smjeru da se i neki postojeći objekti mogu koristiti ili kao vrtići. O tome smo pričali, često lokalne samouprave imaju problema jer neki sitni kriteriji nisu ispunjeni, a zapravo bi mogle te prostorije i ti prostori poslužiti isto tako kao vrtići, ali to je, evo, i državni tajnik je rekao da će izaći u susret u dogovoru sa jedinicama lokalne samouprave.